O tome da varamo doktora. Kad god bih otišao k doktoru, nisam se mogao osloboditi mučnog i ponižavajućeg osjećaja da varam dobričinu, koji se u skladu sa svojim zanimanjem i poznavanjem ljudi mnome bavio zabrinuto i brižljivo, ali potpuno beznadno. Jer sve ono što je mogao preporučiti, lijekovi, raznovrsni načini liječenja, voda ili zrake, prašci i tekućine, možda je liječilo moj bubreg, jetru ili srce, ali nije moglo izliječiti ono što je jedini uzrok bolesti, moj način života, koji proizlazi iz moga karaktera, temeljne naravi i sklonosti. Zato smo ozbiljno i uljudno prema svom najboljem znanju, ali baš uvijek prevarili jedan drugoga, liječnik i bolesnik. Načini života se ne mogu izliječiti, a i promijeniti se mogu samo privremeno. Zato se priroda mudro brine o bolestima, jer većina se ljudi samo u karanteni u koju su prisiljeni otići zbog bolesti privremeno odmori od svojih strasti. Ponekad je zdravo biti bolestan, rekao je neki Francuz. Većina bi ljudi umrla u dobi od 45 godina da se u međuvremenu ne odmori nekoliko tjedana u bolesničkoj postelji.